85 godina koliko se skija ovdje u Wengenu, ove planine su poznale mnoge skijaške veličine. I ovdje vam je sve nekako najstarija skijaška utrka u povijesti, najduža skijaška staza i najveća izmjerena brzina. Naime, svakako se radi o tome da je staza u Wengenu jako zahtjevna. Znači, u okviru natjecateljskog skijanja, Wengen je najbrža staza na svijetu. U Wengenu su pobjeđivali samo najkompletniji skijaši, oni najbolji. I svi su oni zapisani u sportskim analima, da pače, nečija imena su ugravirana u obelisku koji stoji ovdje u centru Wengena. No samo jedan pobjeđivao 6 puta i 12 puta se penjao na pobjedničku postelju. Wengen je posebna utrka, mislim da ne treba ništa previše naglašavati tu tradicijsku vrijednost te utrke. Već i prije dolaska ovamo imao sam nekakvu sliku o vrijednosti ove utrke. Jedan od prvih puta kad sam dolazio u Wengen sam pročitao duplo V kao Wengen, duplo V kao Wimbledon. Mislim da su Wengenik izbili utrke sa najviše tradicije uz Chamonix u svjetskom kupu i za mene osobno one imaju veće značenje od drugih utrka u svjetskom kupu. Činjenica da je slalom mi odmah odgovarao od prvi put kad sam bio ovdje. Jako mi se sviđa taj teren, jednostavno ima sve što bi slalom trebao imati. Što se slaloma tiče, slalom je isto zahtjevan jer ima sve moguće konfiguracije na stazi i iz čiste ravnice u jedno od najvećih strmina u svjetskom kupu, tako da ne mogu reći. Ja sam se uvijek bolje ovdje snalazio u slalomu i u slalomu sam nadoknađivo za ostatak ispusta. Spust je prekrasan, jednostavno, ako je lijepo vrijeme, cijeli u suncu. On sadrži duh nekog starog skijanja, dosta se vozi po putevima, staza je čas uža, pa su čas nekakvi radijusi, skokovi, prelomnice. Zapravo je užitak skijati ovdje. Možda je to jedan od razloga zašto sam bio uspješan ovdje. 12th podium in here in Wengen, in the same slope in many years, is amazing. And 6th victory, he is a really very good champ because just big name like Girardelli or maybe someone, I don't Gedina. know, no, Gedina. Gedina, he win just 2 times and nothing more. no, like 12th podium. Yeah, he's a great skier, a very good skier, and this slope is really very good for him because it's a very technical slope. He's a perfect technical skier. Loberhorn je zahtjevan po tome što je jako dugačak spust, jedno 30 sekundi ili 40 u prosjeku duži od ostalih spustava. Značajno je to da jedan od najtežih tehničkih dijelova dolazi u zadnjih 20 sekundi. Ima nekoliko spektakularnih pasaža, onaj prije Hunčop, ovaj skok između stijene i ograde. This is a very special downhill because it's the longest downhill in the world, 2:30. And also for because I have the record in this slope, and then it's amazing because when you come here before this last Ziel S, you come here and then you feel that burning. burning everything, and you don't feel the legs and nothing, and you have to make this 2 turn with a little bit a small jump. And you have really to find the energy inside in your body because it's amazing. But it's really, really very nice slope. Kitzbühel ima težih dijelova kao što su Mišolovka, kao što su Stahlhang i naravno zadnja traverza prije obrušavanja u cilj. Ali ima i Wengen svoje ono teške dijelove. Najteži dio je sigurno prelaz Hunčop, Minškante i Brigliès. Cilj je također dosta zahtjevan s obzirom na to da ste umorni, ali
sigurno tehnički najzahtjevniji dio je ovaj pasač Hunčop do Brigliesa. Strah ja ne bih rekao da postoji, ali osjeća se neka trema, više zbog toga kakav će biti rezultat, možda zbog toga da li će noge biti spremne za onaj zadnji dio, da li će izdržati do samog cilja, jer ono, događalo se da se pada u cilju od umora i to. Veliki obol uspjehu daju vrijedni serviseri. Iza njih su brojne neprospavane noći koje su proveli u skijarnama. No kako su u Wengenu i Kitzbühelu na rasporedu utrke od kojih se mnogo očekuje, i serviseri moraju biti na visini zadataka i spremni reagirati u svakom trenutku. O kantima ne razgovaramo, samo veli ili su skije dobro išli ili nisu. Radimo do na večer. Uglavnom se skije za utakmicu se namažu 2-3 dana prije. I onda se još samo glanc na večer još napravi. Natko je ok kao natjecitelj. Puno razgovaramo, dogovaramo se oko priprema skija. On je jedan od posljednjih all-roundera. Ja sam u serviseru od slaloma pa sve do spusta. I lijepo je raditi s Natkom. Najbolje sjećanje na Wengen je bilo ono prošlogodišnje, naravno, kada je došlo to jako željeno postolje za mene u Wengenu, nakon koje mi je zapravo jedino nedostajalo od ovih velikih skijališta poput Kitzbühela, Chamonixa, Val d'Isère i tako. I onda se to dogodilo i pri ulasku u cilj sam jednostavno, noge su mi se potpuno odsjekle na prošlogodišnjem proglašenju kad sam onda su zahtijevali da pjevam njihov Fogelizine. Onda sam se ipak uz pomoć publike odlučio na pjevanje te pjesme koju je prije toga Ivica godinama pjevao. Ja sigurno da neću imati posle ovih svojih 25-6 godina skijanja, možda i više na kraju, neću imati neku posebnu želju da idemo okolo po skijalištima, jer sam sve to prošao, ne? Ali ne bi bilo loše doći u Wengen, zato je recimo da je to možda, ne znam, jer pravo, baš je to jedno slatko mjestance. Ali hoću reći da Wengen, Među tim Alpama, za meni je najljepši.